Draga braćo i sestre, danas je veliki praznik za nas ovdje u ovoj crkvi. Znam da neki još pokušavaju da dođu zato što su zatvorene ulice, ali stići će. Danas je slava, a danas je i nedelja, danas je dan Vaskrsenja. I mi svake nedelje slavimo i mi vrlo često slavimo, mi pravoslavni hrišćani i hrišćani uopšte. Apostol Pavle, čiju smo poslanicu danas čitali, on je govorio da mi idemo iz slave u slavu, ali ne sa slave na slavu, nego iz slave u slavu. A to, braćo i sestre, upravo piše u današnjem evanđelju. Kad kaže Gospod svojim učenicima, vi ste svjetlost svijetu. Vi ste svjetlo svijetu. Iako se vama ne čini danas, iako vi možda ne vjerujete meni kao što su vjerovali njemu, njegovi učenici, ja vam kažem da ste vi svjetlost svijetu. Vi ste svjetlost svijetu. Vi, odnosno mi, treba da budemo svjetlost svijetu. I to tako što ćemo svijetliti svima. Jer kako kaže današnje evanđelje, ne stavlja se svječnjak pod sud, pod nešto, pa da sam sebi svijetli, nego se stavlja na stol, da svijetli svima koji su u kući. Kako smo i mi, braće i sestre, pozvani da budemo svjetila i svjetlo. A mi to svjetlo primamo od Hrista. Samo ako otvorimo svoju dušu, svoje srce, svoje umove, mi ćemo primiti svjetlost. Upalit će se u našem srcu svjetlost. A onda će se to vidjeti i na našem licu, i u našim očima, i u našim umovima, i u našim dušama, i u našim djelima. I znam da vam se možda to čini previše i možda čak izgleda i samouvjereno, jer svi mi znamo da imamo neku tamu u našoj duši, da imamo neki grijeh i neku grešku i neku slabost i neku nemoć i neku nesposobnost. Ali zaboravimo, nekako strašno brzo zaboravimo, kad jednu malu svječicu unesete u veliku tamnu prostoriju, koliko ona tame otisne unazad. Jednom malom svječicom idete niz stepenice u podrum i vidite. Bez nje ne vidite ništa. Svako sa malo svjetlosti u našim dušama, sva tama se povlači pred njom. Šta je, braćo i sestre, veličanstveno sa svjetlošću? Što sad, kad sa ove svijeće damo svjetlost ovoj drugoj svijeći, onda ništa neće izgubiti. Onaj ko daje svjetlost, on ne gubi od svoje svjetlosti. Zato je i rečeno da smo svjetlost svijetu, odnosno da budemo svjetlost svijetu. A to znači da ne živimo samo za sebe i da ne gledamo kao što većina ljudi danas gleda, daj da ja prigrabim za sebe, pa neću dati nikome. A ovdje se radi o tome da slobodno daješ drugome sve što je dobro, sve što možeš da mu daš. I to će biti na izgrađivanje zajednice, to će biti na izgrađivanje njegove duše, njihovih duša, ali još više će biti na izgrađivanje naše duše. I još više će imati smisla to što smo mi svjetlost i svjetiljka koja stoji da svijetli drugima. Čudesna je ta priča, braćo i sestre, o svjetlosti i o mraku. Jer, kao što rekoh, malo svjetlosti, mnogo mraka pobjedi i mnogo mraka skloni. Opet znamo i vidimo koliko nam je svjetlost potrebna. Ali kad to kažem, kad
vidimo ovaj dan, kad vidimo ove svjetiljke ovde, pa moglo bi možda da bude mračnije, a da opet nekako živimo. Ali ako nema te svjetlosti o kojoj se danas ovde radi, ako nema Hrista, onda će tama pobjediti. Onda će pobjediti sve ono što je povezano sa tamom, a s njom je povezana smrt, nažalost. A ako ima Hrista Boga, ako ima njegovog vaskrsenja, ako ima njegove ljubavi i dobrote, ako ima njegove žrtve za nas, ako ima njegove milosti za nas, na kraju krajeva i na početku svega, ako ima njegove svjetlosti za nas, onda nema te tame koja može da nas obuzme i nema te smrti koja može da nas savlada, nema te bolesti, nema te žalosti, nema te tuge. Zato i kažemo u ovaj današnji dan na Vaskrs, pa svake nedelje ponavljamo isti taj praznik: priđite, primite svjetlost Hristovu. Mi smo danas ovdje došli, braćo i sestre, da primimo svjetlost Hristovu i da postanemo svjetlost. I da tu svjetlost dajemo drugima. Zamislite kakav je to dar, kakav je to blagoslov, kakav je to prilika za nas, kakva je to sreća za nas. To danas slavimo kroz Srbe svetitelje. Šta su oni učinili? Zbog čega mi danas njih slavimo? Bezbroj njih. Od onih svetih careva i kraljeva do svetih mučenika i novomučenika. Ništa drugo, braćo i sestre, samo su primili svjetlost. I ne samo da su je primili, nego su je drugima dali. I mi, ako hoćemo da se uvrstimo u sabor Srba svetitelja, to smo pozvani, na sabor svih svetitelja, a opet i u tom imenu stoji svetiljka i svetilo, jer svaki svetitelj je svjetlost i svaki nosi oko sebe, oko svoje glave, onaj svijetli oreol svjetlosti, njihovu svetost. A svetost i svjetlost, to znači da primimo i prihvatimo život. I da živimo život za život, a ne da živimo život za smrt. I ne da se plašimo smrti, bolesti, žalosti, tame, mraka, nego da uvijek znamo da imamo gdje da zahvatimo svjetlosti i svetosti. Kako je to čudesna i lijepa priča, kako je to lijep praznik, kako je to veliki dar i kako je onda, braćo i sestre, strašno ako nećemo to da uzmemo. Ako idemo i tumaramo po tami ovog svijeta i nećemo da uzmemo svjetlost, nećemo da uzmemo radost, nećemo da prihvatimo život. Zato bežimo od tame, bežimo od tuge, bežimo od žalosti, bežimo od smrti, bežimo u prostore svjetlosti i radosti. Amin, Bože daj.